Borjanito Production predstavlja. Tea, jesi vidjela tatu? Pa tata kuda? Vi ste krkanice i krkani. Kak ste, šta ima? Jel dobro sve kod kuće? Zdravi, veseli. Morate biti. Čim mene gledate, znači da sve štima. Evo, za ovaj dnevnik šta ćemo babrat, o čem ćemo razgovarat. Joj, ponestaje mi tema, ljudi, nije lako od žarblog. Ili kako ćemo to nazvati, taj tatin dnevnik. Znači, vi da bi to uspjeli kontinuirano dodavati sadržaj, vi morate nešto smisliti da bi zadržali gledanost. E pa tako će i tata, evo. Tata će u ovom dnevničkom zapisu biti u ulozi gospodina, kako ćemo ga nazvati, Zoran Vakula, jel? Naime, svjedoci smo ovih turbulentnih i odista promjenjivih vremenskih uvjeta koji nisu svojstveni za ova doba godine. Pa tako su sve poremetili u prirodi. Jednom visibabe iznikle, odnosno procvale, ljubičice samo što nisu, ljudi slikaju svoje nekako cvijeće na balkonima, sve je nekako u znaku proljeća, što bi rekli. Evo, tata je pripremio jedan video zapis za vas, pa evo, predlažem da ga pogledate, zato što je tati isto nekako proljeće u zraku. Evo, jeste pogledali video zapis. To je moj dobar prijatelj Matija Gelenčir meni došao u ispomoć proglasiti proljeće.